Drugari, vreme je za vašu omiljenu emisiju Mudra glavica. O čemu smo ovog puta pričali i šta znamo i šta smo naučili, saznajte u ovoj epizodi. Uživajte uz Mudre glavice na Tata Bradu televiziji. A sam naučila svoju zaketu i svoj oklop. I sažuje mjesec. Astronaut proučava planete, putuje na svemir. Astronaut je koji diče na planetu. Astronaut ima svoje djele i proučava planete. Astronaut je... proučava planete. To je čovjek koji sažuje planetu. Astronaut osvaja planete. To je čovjek što leti svemirom u svojoj raketi. Astronaut je čovjek koji istražuje planete. Astronaut je tako sluša se. Astronaut znači ide, ima raketu, ima odijelo i gleda mjeseci tako ništa. Astronaut je čovjek što proučava planete. Astronaut proučava planete. Astronaut je, on ide na mjesec. Astronauti su što putaj idu na mjesec. Astronaut je ko putuje u svemir. Astronauti žive na mjesec. Astronaut je kad ide na planetu i kad on ima svoje odijelo. Astronauti proučavaju planete. Sunce je prijatelj mjeseca. Mjesec je žuti. Mjesec je krug. Na mjesecu živu ljudi i životinje. Mjesec je okrug i ima neki rupi. Mjesec je zeleni. Mjesec je okrugao. Izgleda mjesec kao krug. Mjesec izgleda kao lakije. Pored mjeseca budu oblaci. Astronauta gore živi. Mjesec je bijele boje. Mjesec je bijele boje. Mjesec izgleda bijel. Mjesec može biti okrugao. On je u obliku banani, a može biti nekad i okrug. Nekad je u obliku banana, a nekad je okrugao. Mjesec je žut. Sanjaš što sanjaš i kad spavaš. Kad legnemo u krevet i nešto sanjam. Sanje kad nešto sanjam, nešto lijepo. Sanje kad nešto sanjaš. Ja sanjam da sam na jednorogu. Pa kad nešto sanjaš. Kad nešto sanjaš. Sanje kad neko spava i kad nešto sanjaš. Ja sam jednom sanjala kako sam sanjala, kako da plivam i padala sa kreveta. Pa sanje kad, na primjer, zaspiš i nešto sanjaš. Sanjam kad ga ne mogu ići na mjesec, ja sanjam. San znači da ne smijemo bacati igračke i moramo, kad teta kaže da pospremimo sobu, i moramo pospremiti. Kad na primjer ne, to ja nešto sanjam. Sanje kad nešto sanjaš. Pa sanjam da budem superheroj. Sanje kad nešto sanjaš. Sanje kad spavaš, kad nešto sanjaš. U vrtiću kad teta kaže slušaj, mi moramo poštovati to. Kad teta kaže ne smijemo pokvati igračko, mi ne smijemo. Kad je znak stop za auto, mi priđemo. Kad teta kaže da se mora spavati, mora se spavati. Zakon se ne smije baca smeća. Zakon je kad se zove mate, tu mora se odmoći. Zakon je u štiću da slušaš tete. Mama mi kaže da
Vidim da uzimam svoje igračke, ali moram ih pospremiti. Zakon je, ne smijemo slomiti igračke i moramo čuvati igračke da se ne slomiju. Zakon je kad da se poštuju pravila. Zakon je kad se nešto ne smije raditi. Ne smije se bez pitanja ništa uzimati, ne smije se bez pitanja nigdje ići i ne smije se uzimati pare bez pitanja. Ne smije se krasti pare bez pitanja. Zakon je kad neko nema nešto kaže i mi to moramo poštovati. Pa zakon je kad nešto ne smijemo raditi ili da nam neko nešto zabrani pa to ne smijemo učiniti. Zakon je kad moramo slušati. Zakon znači ne smije se udarati djeca. Zakon je da ne smijemo bacati smeće. Zakon je ono što se mora poštovati i ne smije se kršiti. Zakon je kad se nešto ne smije raditi. Zakon je kad nešto ne smiješ da uradiš. Zakon je pravilo koje se ne smije da krši. Zakon je kad nešto ne smijemo raditi. Zakon je da se ne smije ubijati životinje. Zakon je kad ne smije se bacati smeće po ulicama. Zakon je kad nešto ne smiješ kršiti. Meteorolog nam govori kako će nam biti vrijeme. Meteorolog je čovjek ili žena koji nam govori kako će biti vrijeme. Meteorolog je on nama objasnjava. Meteorolog je što govori sunčano, mjesec i tako. Meteorolog govori kakvi će biti dani, da li će biti kiša, snijeg, oblačno ili sunčano. Meteorolog je kad nam pokazuje koje će biti vrijeme na televizoru. Gleda šta će biti, kako će vrijeme biti, kiša ili snijeg ili vruće. Meteorolog je kad govori kako će biti vrijeme. Može biti sunčano, kišovito i oblačno. On nam govori kad će biti kiša, kad će biti snijeg. I on nam govori hoće biti sunčano ili neće. Meteorolog nam govori kako će biti vrijeme. Govori kad će kiša biti, kad će biti sunce, kad će biti oblačno. Meteorolog javlja kako je vrijeme. Meteorolog je čovjek koji ide u svemir i proučava to nije. Kako će biti vrijeme, da li će biti sunčano, da li oblačno, da li kiša ili snijeg. Objavljuje koje će biti vrijeme. To je čovjek što mijenja dane, kad će biti sunčano, kad će biti snijeg, kad će biti kiša, kad će biti grmljevine i tako. On kaže kad će biti kiša, kad će biti snije, kad će biti ljeto. Meteorolog je kad kaže kad je kiša i kad je sunce. Meteorolog je čovjek koji nam govori kako će nam biti vrijeme. Meteorolog je samo kao upadnemo u obdaništu. Bila je to još jedna epizoda Mudre glavice na Tata Brada televiziji. Hvala vam što ste nas gledali. Učinite to i sljedećeg vikenda. I obavezno nas gledajte na YouTube-u i ne zaboravite se pretplatiti na Tata Brada YouTube kanal. Do sljedećeg vikenda, vole vas mudre glavice.